petoj godini Muzeja susjedstva Trešnjevka Blok je pokrenuo biblioteku čija prva knjiga Divlji rast proizlazi iz umjetničkog istraživanja kvartovske flore. Trešnjevka jest u neku ruku zelena, ali mnogi njeni dijelovi su zapravo jako gusto urbanizirani i previše je na njima betona. I Ana Kuzmanić je zapravo istraživala one, ajmo reći, nepoželjne biljke koje same rastu iz pukotina, nekontrolirano se šire, donesene su od negdje drugdje, nazivamo ih invazivnima. Međutim, ona je naravno postavila pitanje što uopće znači invazivna biljna vrsta u vrijeme kad je najinvazivnija vrsta beton koji se nekontrolirano širi. Muzej susjedstva Trešnjevka Blok gradi odozdo u svakodnevnoj suradnji s lokalnom zajednicom. Za knjigu Divlji rast umjetnica je građu iz kvarta spojila s više od 150 biljaka samoniklih na zaraslim parcelama. Jedan ler su te biljke koje sam našla, drugi ler su zapravo artefakti strešnjake koje na neki način dokumentiraju modernizaciju, ekspanziju, doseljavanje stanovnika tamo od 50-ih pa nadalje i zapravo zabilježavaju taj jedan progres kako ga vidimo iz današnje perspektive. Posebnost ove biblioteke je spoj književnosti i vizualne umjetnosti, također inspirirane nekadašnjim radničkim kvartom. Stoga prozni tekst čini i drugu polovicu ovog izdanja. Tu sam zapravo pokušao i provući nekakvu igru s obzirom na to kako je Ana Kuzmanić sortirala i bilje koje se javlja na ovom teritoriju, gdje sam zapravo na neki način kapital pokušao gledati kao invazivnu vrstu, a sve ostalo koje ovdje žive zapravo kao nešto što je autohtono i sposobno za zajednički život i nekakvo prepletanje, dok je kapital zapravo nešto što pokušava potpuno prilagoditi teritorij sebi, ali bez obzira na nekakvu kontekstualnu štetu koju inače radi. Knjiga je prevedena na engleski jezik, pa će i strani čitatelji moći osjetiti atmosferu kvarta i kontekst u kojem je ovaj umjetnički rad i nastao.